Znači, danas je 9.12.2021. godine, znači naša grupa, 3 novinara i fotoreportera, došli smo 70 km, smo prošli do Pule, u dva navrata smo pokušali dobiti uvid u prostorno-plansku dokumentaciju općine Tar-Vabriga, međutim to nam nije dozvoljeno, obrazloženje da nema ni načelnika i da nema niti osobe koja radi prostorno-planskom, a djelatnica koja nam je, s kojom smo razgovarali, ona ne zna, nije nam znala pokazati to u prostornim planovima. Za sad nismo uspjeli, ali ponovo ćemo se vratiti.